Pozdrav, dragi holičari ja sam katarina prije nekoliko sam tjedana na instagram um, stavila upit da mi vi predložite teme o kojima želite slušati na mom kanalu jedna tema koja mi je predložena je predložena je uh, kako izabrati knjigu za sebe um, a to sam već dobila nekoliko puta upite um, da kao pomognem da vam dam neke savjete kako da izaberete knjige za sebe um, trebalo mi jako dugo da odlučim napraviti tu temu zato što mislim da je to dosta nezgodno i često se i meni dogodi mislim često da ajde dogodi mi se um, da ja isto pogriješim da izaberem neku knjigu mislim po svemu što znam o toj knjizi da će ta knjiga meni biti super i onda ja krenem čitati i nakon ono 30 stranica mislim zašto ja sad ovo čitam i bavim se s ovom knjigom. Tako da mislim teško je sad dati baš neki savjet-savjet. Kako ćete si uvijek izabrati neku knjigu koja će vam biti dobra. Tako da imam par savjeta, ali treba ih sve uzeti s nekim zrnom soli. I to je neko moje mišljenje, možda neki način... Po kojem ja sebi biram knjige ili mislim da bi možda i vama mogao pomoć. Pa onda krenimo na te a, savjete i nadam se da će vam stvarno a, pomoć da si birate knjige koje vam se na kraju krajeva stvarno i dopadaju. Prvi savjet je da knjigu tražite po žanru. Dakle, već znate koje žanrove volite, što, koji vam žanrovi na kraju krajeva odgovaraju, a koji ne. Tako da u tom smislu možete tražiti najprodavanije, najčitanije knjige unutar tog žanra i možete naravno tražiti knjige unutar tog žanra koje imaju najbolju ocjenu. U tom smislu vam je Goodreads kao jedna aplikacija ili internetska stranica zapravo super stvar jer onda ukoliko pričate engleski možete tamo jednostavno isto među žanrovima, tražiti neku knjigu kojoj je najviše ljudi dalo nekakvu dobru ocjenu. Također možete tražiti, naravno, bestsellere unutar tog žanra i uvijek možete pitati knjižničare da vam predlože neku knjigu koja je u tom trenutku unutar tog žanra možda najčitanija i najtraženija. Drugi se savjet na neki način vezuje za prvi, a to je knjižničari. Čak i ukoliko nećete tražiti knjigu prema žanru, uvijek možete knjižničare pitati da vam pomognu Izabrati neku knjigu oni znaju što je u tom trenutku općenito najčitanije i zašto su im možda ljudi kasnije kad bi vraćali knjigu rekli um, koji su to naslovi koji su im se najviše dopali. A knjižničari, između ostaloga, kao mislim, ne bi bili knjižničari da i sami ne vole knjige i ne vole čitati, tako da um, su to osobe koje imaju i razvijen ukus vlastiti tako da vam mogu pomoći u tom smislu da nađete nešto što će vama odgovarati. Ili će u svakom slučaju dati najbolje od sebe da vam pomognu. Nešto što bih spomenula... Dakle, pročitali ste, nemam pojma, neku knjigu, ne znam, divljinu i reći ćete, meni se ta knjiga divljina jako svidjela i sad ja bi nešto što je slično tom romanu. E sad, kod mene nešto slično je kategorija koja je jako skliska. Jer ako se meni... Harry Potter jako sviđa i onda ja tražim nešto slično Harry Potteru. Bojim se da će mi bilo koja knjiga koja mi bude predložena biti loša, ne možda zato što je loša, nego zato što sam ja htjela praktički Harry Pottera, ali da knjiga ima drugi naslov i li koji imaju druga imena. Tako da nisam sigurna da u smislu ako tražite nešto slično, nečemu, da ćete zapravo biti zadovoljni. Mislim, naravno da postoji mogućnosti da se varam i da možda u trenutku kad ste rekli um, nekome um, u svojoj blizini nešto slično ovome da su vam stvarno predložili nešto slično što vas je onda i zadovoljilo ali u svakom slučaju mislim da to nešto slično je vrlo um, sklisko i da se tu dosta lako možete zapravo zeznuti. Treći savjet je da tražite knjigu po piscu. Um, naravno, to opet može ići u dva smjera. U smislu da ako ste pročitali jednu knjigu tog pisca i ta knjiga vam se jako svidjela i taj pisac um, ima još nekoliko knjiga. Um, Posve mogućnost, naravno, da ako onda krenete čitati njegove knjige, da vam se sve odreda svide ili da vam se neke između njih svide, neke ne. Kažem, teško mi je napraviti ovaj video jer mislim da svi ovi savjeti imaju neku stranu koja može a, a, malo kao vas zeznut. Ali u svakom slučaju mislim da to je dobro. Ja sam to zadnje napravila um, sa spisateljicom Marinom Fiorato. Pročitala sam... Uh, Pohača stakla sa Murana i zapravo mi se ta knjiga svidjela, bila mi je ok, ali svidjela mi se. Onda sam pročitala Gospod Badema i Gospod Badema mi se sviđala više od um, Pohača stakla sa Murana, a želim pročitati još jednu ili dvije njezine knjige. Mislim da su oba dvije u knjižnici, tako da recimo ona je sad zadnji, um, zadnja autorica s kojom sam to pokušala i za sada je barem funkcioniralo. Četvrti je savjet da pratite društvene mreže. Kao što su dakle book blogovi, booktubovi, bookstagrami, Facebook profili koji su posvećeni knjigama. Dakle, pronaći ćete sigurno više od jedne osobe ili na kraju krajeva jednu osobu čiji ukus na neki način odgovara vašem ili na neki način sličan vašem. Što znači da ako ste tu osobu pronašli, to je super stvar, jer onda knjige koju ta osoba voli, Postoji velika mogućnost da ćete i vi voljeti. Tako da mislim da ako pratite a, bilo koga gledate, čitate, gledate fotke što god. A, jednostavno mislim da kad neka osoba voli čitati, kad pročita nešto što se stvarno sviđa, onda se ta strast vidi i čuje. A, ok, u videu, a, ali mislim da se osjeti definitivno i vidi u tekstu ako se radi o blogu ili o nekakvom um, tekstu, nekakvoj recenziji vezanoj za neki određeni roman. Tako da mislim da vam definitivno i društvene mreže u tom smislu mogu pomoć. Ili možda čak ako nađete neku osobu koju volite iz nekog razloga čitati, gledati, slušati, što god već, a ima potpuno suprotni ukus vašem, onda možda možete napraviti to u suprotnom smjeru. Ako je ona rekla da neku knjigu ne voli ili on, onda ovaj um, vi možda možete to pročitati i uživati u tome, pa onda to možda može ići u oba um, smjera. Peti savjet je da tražite bestsellere. Što um, se tiče bestsellera, ako prvo sam taj naziv bestseller je na neki način marketing tim knjigama, jer znači da su se svidjele kao širokoj publici, pa onda možda i vi um, spadate u tu široku publiku. Međutim, to opet može biti dosta zeznuto, jer među bestsellere spadaju razno, razno, razni žanrovi i stilovi, ali... Um, ja sam često našla knjige koje mi me odgovaraju među bestsellerima New York Timesa recimo. Um, I to piše na knjizi manje više, um, na naslovnoj stranici ili iza na pozadini piše. Um, i isto tako blurbovi, ono što sam spomenula u, u jednom videu, da ne znam kako se kaže um, na hrvatskom, koja je to riječ. Dakle, kada neki drugi autor ili osoba ili magazin um, kažu kratko Um, rečenicu dvije o tome zašto je ta knjiga super i zašto bi je trebali pročitati. Onda isto postoje ti blurbovi od određenih um, ljudi ili magazina koji um, ćete vidjeti da onda vam odgovaraju kada nekoliko puta pokušate i uspijete naći u tom sektoru bestsellera te neke knjige koje vam odgovaraju. I blurbovi se zapravo dosta često i um, ponavljaju od istih sličnih autora i pogotovo a, magazina. Inače, ako volite nekog pisca uh, i on je stavio svoj blurb, dakle svoj komentar na neku knjigu koja je unutar žanra u kojem on piše. I ako je taj pisac jako nahvalio um, tu knjigu i vještinu u je knjiga napisana, isto po postoji naravno mogućnost da ćete i prema tome moći onda um, vjerovati, ajmo reći, toj knjizi, odnosno tom drugom piscu, koji vam preporuča na neki način da pročitate tu knjigu jer mu vjerujete unutar tog žanra. I ako se njemu ta knjiga sviđa, a vama se sviđaju njegove knjige, da će vam se onda sviđati i ta knjiga. Šesti je savjet naravno da knjigu tražite prema interesu, odnosno prema temi koja vas u tom trenutku zanima. Ako vas trenutno zanima neka tema, neki motiv, neko vremensko razdoblje, jednostavno tražite um, romane u kojima ili knjige u kojima se dakle to istražuje, spominje i radi se o tome. Sedmo, a, čitajte knjige sa svog TBR-a, odnosno svog popisa knjige koje želite pročitati. A, znam da to možda zvuči kao jako glup savjet, ali a, ovaj zadnji video koji je izašao o tom izazovu koji sam si dala za kolovoz, a, rekla sam unutar tog videa da sam da jednostavno imam neke knjige na svojoj listi knjiga koje želim pročitati jako, jako dugo i na kraju bude ta knjiga na tom popisu godinama i nikad ne dođem do te knjige. Um, tako da mislim da možete svakako pogledati svoju listu želja i napokon uzeti neku knjigu koju već godinama kao želite pročitati, ali na kraju ju je nikad niste pročitali. Ili, ili ako vam je u tom smislu teško, dakle kao ništa s tog vašeg popisa, koliko god milijarde knjiga ima gore, vas u tom trenutku ne privlači, sigurno na tom svom popisu imate neku knjigu za koju vi osobno smatrate da ju svi moraju pročitati ili da je važno za vas da je pročitate. Pa ako ništa drugo, ako ne možete izabrati ništa drugo, možda možete uzeti tu jednu knjigu i ako niš drugo, dati na taj način satisfakciju da ste napokon pročitali tu knjigu koju se treba pročitati. Osmije savjet da knjigu birate prema filmu. Da, točno ste me čuli. Ne film prema knjizi, nego <laughs> knjigom prema filmu. A za neke filmove ja ni ne znam, pa onda računam da ni vi ne znate za sve filmove i serije, naravno. Da su adaptirani, m, dakle da je originalno ta priča bila roman, a kasnije tek postala filmsko ili televizijsko dijelo. Um, iako sam napravila ona jedan video o tome da postoje filmovi koji su mi bolji od um, romana i mislim da toga ima i više, um, tako da mislim da je to definitivno se može dogoditi. Mislim da u globalu, i to je i neko moje iskustvo, mi je knjiga uvijek bolja. Ne uvijek, ali bolja um, od uh, filma. Tako da ako vam se sviđa film, Računam da vam mogu savjetovati da u tom smislu onda tražite knjigu prema kojoj je adaptiran film, jer će vam se onda knjiga, nadam se, sviđati za još koju stepenicu više od samog filma. Ili ako prođu možda dvije, tri, četiri godine, a taj film vam je baš drag, onda ga možete doživjeti, odnosno tu priču i te likove doživjeti na neki drugi način da ne morate kao ponovo gledat kompletno istu priču na isti način, nego ćete pogledat istu priču ispričano na neki drugi način, pa možda i u tom smislu zapravo onda um, knjiga može funkcionirati za vas. Deveti savjet je da birate knjigu prema raspoloženju. Um, to je jedan savjet koji ja moram, um, mislim, nešto što ja moram pratiti jer ja jesam osoba koju čite prema raspoloženjima i nekad mi neka knjiga apsolutno ne odgovara i grozna mi je ne zato što je stvarno grozna nego jer ja stvarno za nju nisam raspoložena. Um, tako da mislim da ako ste i vi osoba koju čite prema raspoloženjima ili možda niste nužno ali ste sad trenutno raspoloženi za nešto onda bi bilo dobro da birate knjigu prema tome. Jeste li za nešto dugo, za nešto kratko, za nešto što je laganini i um, što ćete pročitati u jednom dahu i ne morate se previše baviti s tom knjigom ili želite neki elaborirani svijet u koji um, trebate ući i istražiti i, i naučiti se na taj svijet i kako taj svijet funkcionira. Jeste li više raspoloženi za nešto napeto, za nešto humoristično, za, za neku romantičnu priču, za neku strašnu priču? Mislim da um, će vam raspoloženja u tom smislu jako pomoći. Deseti savjet je da čitate knjigu prema preporukama. Um, dogodilo mi se više nego um, jednom da su mi ljudi preporučili neke knjige koje, sam, koje kod mene ne bi nikad um, došle u obzir. Između ostalog to je bila zbirka kratkih priča osmica spisateljice Rumene Bužarovske jer ja sam živjela u uvjerenju da ja kratke priče općenito ne volim. Ali sam Uh, I tu knjigu sam pročitala kao... Ajde, ajde. Ali onako baš ne želim to sad čitat, ali okej. Okay. I na kraju sam pročitala, bila oduševljena osmicom, pročitala još jednu zbirku njezinu um, kratkih priča koja se zove Moj muž. I našla sam još jednu ili dvije zbirke kratkih priča njezinih i namjeravam ih obje pročitati. I Romena Božarovska mi je otvorila oči u tom smislu da shvatim da zapravo volim kratke priče, ali očito ih Možda ja mogu teško naći neke koje mi se sviđaju. Do prije u Mene Bužarovske jedini pisac koji je za mene osobno, iako naravno jako puno ih nisam pročitala, tako da uzmite to sa zrnom soli, ali um, jedini pisac čije kratke priče su meni odgovarale bio Edgar Allan Poe. Uh, ali sada nekako nakon što sam pročitala njezine priče, uh, imam, vjerujem u to da ću naći još više. Um, Zbirem kratkih priča koje će mi odgovarati. Tako da nekad poslušati neću tuđu preporuku je dobra stvar. A da ne kažem da je dobra stvar i u tom smislu, pogotovo ako oko sebe imate prijatelje, obitelj, ljude koji vas dobro poznaju i ljude koji vole čitati i onda će oni reći, gledaj, ja mislim da ti je ova knjiga super tebi. Meni je bila super zato i zato, ali poznam te i mislim da će tebi ova knjiga prema svim drugim knjigama koje voliš jednostavno odgovarati. Tako da mislim da vam u tom smislu um, ljudi oko vas definitivno mogu pomoći u tome da izaberete neku dobru knjigu za sebe. A i mislim da je dobro svako toliko izaći iz te svoje i kao ja čitam samo ovo ili ja definitivno ne čitam ovo kao što sam ja rekla, ja definitivno ne čitam kratke priče. Um, zato što se možete prevariti i nekad se uhvatim da razmišljam o tome kad uđem u ili u knjižnicu, jednostavno zidovi su prepuni um, knjiga a previše knjiga premalo vremena znam da neću u životu pročitati ni pola od svih knjiga koje želim pročitati um, tako da se često uhvatim kako razmišljam da postoje knjige koje mi nikad neće zapisati za oko koje mi nikad neće pas na pamet da pročitam a da sam ih pročitala možda bi mi bile najdraža knjiga um, tako da mislim svakako da je dobro nekad izaći iz svoje zone i probati nešto i možda ćete stvarno naći nekakav mali dijamantić za sebe koji će vas oduševiti i na neki način vas možda usmjeriti u nekom drugom smjeru. Naravno ima i knjiga koje, ne, koje se neće nužno uklapat u vaš ukus. Kao ja volim čitati ovo i onda sam pročitala ovo, a to je skoro drugčije od ovog, a ful mi se sviđalo. Tako da, ovaj, da... Teško je napraviti ovaj video i kao dati neke savjete kao da će vam ovako funkcionirati jer kažem sebi, ne znam uvijek izabrao dobre knjige, a nekad mi drugi izaberu bolje knjige. Tako da je to, je to zeznuto. I zato a, zadnji savjet je: Izaberite random knjigu. A, moje dvije najdrže a, knjige jesu prohujala s vihorom a, i Ahela pjesma, s time da sam se jako jako zaljubila i u romana na kraju dana. Um, roman na kraju dana sam recimo pročitala zato što sam vidjela trailer za film i učinilo bi mi se da bi to možda mogla biti neka priča za mene. Ahilevu pjesmu sam vidjela na polici u Zagrebu. Stajala je na polici iznad koje je pisalo najčitanije knjige ili najposuđivanije knjige, tako nešto. Onda sam kao rekla, e, ajde, kao zove se pjesma, ja volim grčku a, mitologiju, volim tu kao ajde, kao volim te motive, moglo bi biti okej. Okay. Prohojena s vihorom sam uzela zato što je bilo džepno jeftino izdanje, zato što sam je vidjela i rekla sam ok, klasike, budući da skupljaš knjige, to bi možda bilo u redu da imaš na polici, ali sam je gledala s nekim prijezirom kao a, to je neka ljigava ljubavna limonada, ne da se to meni čitati, ali ajde bar nek se kao nađe, nikad ne znaš. I ne sjećam se uopće zašto sam je onda na kraju počela čitati, možda sam bila kod dečka koji nema doma nijednu knjigu i onda sam Uh, jednostavno imala sam tu pri ruci pa sam krenula. U svakom slučaju, recimo, na te tri knjige sam uzela, a pogotovo prokojilo svih rom u pjesmu kao eee. a Ahilova pjesma je u tom smislu bila najviše random, jer ok, za Prohojelo svih pak sam nešto znala i za na kraju dana isela Ahilova pjesma je baš bila kao antička grčka, ajde. Um, tako da mislim da u tom smislu nekad uzete random knjigu koja vas privlači iz nekog razloga znači ne znate možda niti nužno zašto jednostavno vam možda privuče pozornost u knjižnici u knjižari kod nekog frenda frendice jednostavno kao vuče vas ta knjiga i nemate uopće nekakav sad razlog zašto vas privlači ili uzmete ruke i onda skužite da se radi o nekim motivima ili temama koje bi se vama mogle svidjeti um, i onda mislim da ćete tako isto često možda naletiti. Ok, naletit ćete na taj način definitivno na knjige koje vam se nikako neće sviđat, ali ja sam u životu po tom feelingu nekom da me neka knjiga privlači zato jer me privlači, ne zato što uopće mogu objasniti zašto me privlači. Vrlo često um, naišla na knjige koje su mi se doista i dopale. Eto, dragi moji, to je bilo to. Ja se nadam da vam je možda bar neki od ovih savjeta pomogao. Javite se u komentarima možda vi imate još neki super savjet koji bi mogao funkcionirati um, za ostale i za mene. Tu bi vam isto bila zahvalna Naravno, najdržu knjigu ne sretneš svaki dan, tako da uh, je velika um, sreća zapravo kad shvatiš negdje usred neke knjige da čitaš svoju novu najdržu knjigu. To je neka posebna sreća, baš zato jer ima milijarda drugih knjiga koji su ti mogli odvući pozornost u tom trenutku umjesto da čitaš baš tu knjigu koju stvarno voliš i stvarno na kraju ima to neko posebno značenje za tebe. Um, tako da eto, javite se, čitajte nadam se da nemate problema s time da si nađete super knjige i da ako si izaberete neku knjigu koja vam na kraju bude grozna da imate snage da je stavite se strane da se ne morate tjera da je pročitate do kraja jer vam jednostavno ne odgovara a previše knjiga, premalo vremena i nema smisla može da tupite po toj knjizi a, nego da jednostavno izaberete neku drugu i onda možda nabasate na tu svoju najdražu knjigu a, tako da, da, eto Ljudi moji, um, čitamo i do sljedećeg puta čitajte i knjigajte se.